Zadatak je bio osmisliti originalnu i zanimljivu kampanju za štednju u Raiffeisen banci. Ideja je bila sljedeća. Neka glavni junaci kampanje budu simpatični životinski likovi s naših kovanica kojima ćemo pronaći posao u RBA. Kada se svi ti medvjedi, slavuji i tune ulijene, potpuno izgube volju zbog nedostatka perspektive u životu. Bespomoćno životare u čarapi, stagniraju na tekućem računu ili životare u krivoj banci. Postoji jedno univerzalno rješenje. Zaposlite ih. Kampanju smo započeli print teaserom u kojem smo objavili kako tražimo nove zaposlenike. Medvjeda, berača kamate, od kojeg smo zahtijevali branje kamata uz brundanje o odličnim uvjetima. Slavuja, talenta za zaradu u kojem će 24-satno zarađivanje biti prava pjesma. I Tunja, iskusnog plivača tokovima kapitala koji bi uz aktivan i dinamičan dnevni raspored imao obvezu rasta i dobitka na mišićnoj masi. Nakon nekoliko dana na internetu se pojavio video u kojem se usred Zagreba pojavio... Reakcija je bilo na sve strane. Paralelno su se i na radiju pojavile slične dojave. Halo? Halo? Bog Bruno pri telefonu. Samo jedna stvar. Jučer oko 1 na večer sam vidio medvjeda. Kogod mi vjeruje, nek nazove radio i nek ponovi moju priču, jer je bilo još ljudi. Majke mi mile, medvjed šeće po trgu, ljudi je. Eto, toliko od mene. Ajde. Bog ljudi, evo, ja se isto javljam, vidio sam sinoć medvjed, živi, hoda, dolje niz prašku, ne znam kud je išao, izgleda ko pravi, diže se na dve noge, zvuči nevjerojatno, da mi neko kaže ne bi vjerovao, ali evo, živa istina, tako da samo potvrđujem priču od malo prije, od onog dečka. Bog, bog. Nakon teaser faze uslijedio je glavni dio kampanje. Nakon objave oglasa za radna mjesta uslijedio je odgovor u kojem smo se pohvalili prvim zaposlenicima. Vaš medvjed se malo uljenio? Zaposlite ga u RBA štednji. Umjesto da spava zimski san, neka za vas vrijedno bere kamatu. Raiffeisen Bank. Mijenjamo život i poslovanje na bolje. Idemo delat. Vaš Slavuj nema priliku dokazati svoj talent? Zaposlite ga u RBA štednji. Gdje može do mile volje pjevati, a vi fino zaraditi. Raiffeisen Bank. Mijenjamo život i poslovanje na bolje. Stari, imamo hit. Vaš Tunj nekako slabo napreduje. Zaposlite ga na bolje mjestu u RBA štednji. I neka vam uz kamatu postane još veći i snažniji. Raiffeisen Bank. Mijenjamo život i poslovanje na bolje. Brale! Rodija sam se. Kampanju smo popratili i print oglasima u kojima smo prikazali kako naši medvjedi itekako mogu brati kamate, slavuji pjevajući zarađivati, a tunjevi plivati tokovima kapitala i tako zarađivati novac za svoje vlasnike umjesto da bespomoćno kupe prašinu kod kuće po ladicama, džepovima ili čarapama. Zaposlite svoj novac u RBA štednji.